Chcesz to mogło dać Twoja Dziecica. Przyjmi, miła Majko, nasza serdeczka. To jest we co mogu dać Twoja Dziecica. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. U ovom milosnom trenutku, rano jutro, na početku ovog svetog misnog slavlja, ali nekako s ljubavlju blažene Djevice Marije, koja nas na neki način ljubi, samo jednu želju ima, a to je da nas dovede k Isusu. Pokušajmo i mi učiniti taj bitan korak kojim ćemo na neki način uzvratiti ljubav kojom ona nas ljubi. Koji je najvažniji korak da se približimo Kristu? Onaj u kojem ćemo se odreći svih onih grijeha i nekako pokušati donijeti čvrstu odluku u svojem srcu da ćemo ih u svim onim budućim koracima našeg života koji su maleni nastojati izbjegavati. Jer grijeh je onaj koji udaljava čovjeka od Boga. Pa iskoristimo ovih nekoliko milosnih trenutaka na početku svete mise kako bismo razmislili o svojim grijesima, za njih se iskreno pokajali i duboko u svom srcu obećali ovog trenutka da ćemo sve ono što je u našoj moći učiniti kako bismo te iste grijehe izbjegavali. Ispovjedam se i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, nek nas Tvoja milost uvijek nadahnjuje i prati, te budemo sveudilj usmjereni na dobro. Po Gospodinu našem, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje poslanice Svetoga Pavla Apostola Galačanima. Braćo, za slobodu nas Krist oslobodi. Držite se dakle i ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Evo ja, Pavao, velim vam. Ako se obrežete, Krist vam ništa neće koristiti. I ponovno jamčim svakom čovjeku koji se obreže, dužan je opsluživati sav zakon. Prekinuli ste s Kristom vi koji se u zakonu mislite opravdati. Iz milosti ste ispali, jer mi po duhu iz vjere očekujemo pravednost, nadu svoju. U istinu, u Kristu Isusu ništa ne vrijedi ni obrezanje, ni neobrezanje, nego vjera ljubavlju djelotvorna. Riječ Gospodnja. Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene. Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene. Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene i spasenje Tvoje po Tvom obećanju. Od mojih usta ne oduzmi riječ istine, jer se uzdam u sudove Tvoje. Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene. Tvoj ću zakon čuvati uvijek i dovijeka. Hodit ću putem prostranim, jer naredbe Tvoje istražujem.
Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene. U zapovjedima Tvojim moja je naslada, jer ih ljubim. Prema zapovjedima Tvojim ja podižem ruke i o Tvojim odredbama razmišljam. Nek milost Tvoja, Gospodine, dođe na mene. Aleluja. Ja sam put, istina i život, govori Gospodin. Tko vjeruje u mene, ima život vječni. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodine s vama. I s duhom tvojim. Čitanje iz Svetog Evanđelja po Luki. Gospodine. U ono vrijeme dok je Isus govorio, pozva ga neki farizeji k sebi na objed. On uđe i priđe k stolu, vidjevši to farizej se začudi što se Isus prije objeda ne opra. A Gospodin mu reče, da vi farizeji čistite vanjštinu, čaše i stijele, a nutrina vam je puna grabeža i pakosti. Bludnici, bezumnici. Nije li onaj koji načini vanjštinu načinio i nutrinu? Nego dajte za milostinju ono iznutra i gle, sve je van čisto. Riječ Gospodnja. Sigurno je za nas ovo jedan milostan trenutak u kojem evo, nekako me ovo podsjeća na zornice u rano jutro, možemo doći i započeti dan sa svetom misom. K tome još evo, milostan je trenutak što smo ovdje gdje jesmo. Bilo bi za mene osobno još milostnije da ste svi vi ovdje u ovom nekako prezbiteriju, ali pravila su takva da nije baš jednostavno pristupiti u ovaj prostor upravo iz onih razloga koji su se događali tijekom prošlosti. A to je bilo da je i sam Gospin kip pokušan biti uništen i kapelina, to jest kapelica i sve ono što je na neki način evo bilo simbol, odnosno srce ovog svetišta. Međutim, Gospa bi htjela nešto drugo od nas. Mi smo često puta više fokusirani na ono o čemu govori Evanđelje, a to je da je vanjština super i puno toga pridajemo vanjštini. Želimo biti ondje na mjestima gdje je bila Gospa, pa ako je moguće da dotaknemo upravo onaj prostor u kojem je ona bila, željeli bismo nešto od tih predmeta, željeli bismo dotaknuti ili pohoditi mjesta kojima je Krist hodio. Željeli bismo imati neki predmet koji će nam davati neku sigurnost, koji će nas na neki način štititi, čuvati ne samo nas, nego i naše. A to nebo ne želi. Nebo ne želi da se mi vežemo na ovo zemaljske predmete, da se vežemo na mjesta koja su prolazna, da se vežemo na neke prostore koji bi nekako ograničili nas, a mi samim time ograničili nebo da može djelovati. Što želi Gospa? Što zapravo želi ona koja je bila na neki način, odnosno davala poruku i u Lurdu, onima koji su je prenosili, to je Bernardica i ovdje u Fatimi i općenito, ona želi samo jednu stvar, da nas privuče k svom sinu, preko Marije k Isusu. Ako hoćemo doći k Isusu preko Marije, onda sve ono što sam nabrojao, sva mjesta, sva vanjština, sve ono što nas veže, sve ono oko čega mi stavljamo velik naglasak, na što mi stavljamo velik naglasak, uopće nije bitno. Nego što je bitno? Farizeji su što činili? Sve su činili
i stavljali na vanjštinu, samo vanjština. Kaže, Krist kad je vidio što oni čine, kaže, vi farizeji čistite vanjštinu čaše iz dijele, a nutrina vam je puna grabeža i pakosti, bezumnici. Nije li onaj koji načini vanjštinu načinio i nutrinu, nego dajte za milostinju ono iznutra i gle, sve vam je čisto. Bezumnici. Onaj koji se samo fokusira na vanjštinu, kaže, bez uma si. Jer će ti vanjština, evo ovako, dok kucneš prstima proći. I sve na što se mi vežemo prolazi. A ono što je unutra, što s tim? Mi često puta uopće ne vodimo brigu oko onoga što je važnije. Čitav se život čovjek bori oko svoje vanjštine i gle, ona nestane u tren. A zaboravimo i zanemarimo onu nutrinu, to jest svoju dušu, koja bi trebala i koja vječno živi. Pa bilo bi dobro kad bismo potaknuti i ovim trenutkom milosti za nas, ali i ovim hodočašćem, bilo bi tako divno za sve nas kad bismo se malo više posvetili onomu što je vječno. Oslobodimo se prolaznosti, oslobodimo se navezanosti na predmete, mjesta, ljude i pokušajmo na neki način stvoriti jednu konekciju s onim što nikad ne prolazi. S onim koji nikad ne prolazi. S onim koji je početak i svršetak svega, to je vječni Bog. I onda u toj povezanosti, kad nas On dotakne, sigurno ćemo s njim moći i uživati i živjeti u vječnosti. A što je potrebno da se s njim povežemo? Zaboravite vanjštinu. Nutrina je bitna. Moje iskreno pokajanje i uz to pokajanje uvijek ide još jedna bitna stvar koju mi zaboravljamo. To je obraćenje. Znate, Juda se Iškariotski nakon izdaje pokajao. On je došao i htio vratiti onaj novac koji je dobio zbog izdaje Krista. Kaže, ne izdadoh krv nedužnu, želi vratiti. Baca ga. Ali nije doživio obraćenje. On ne vjeruje u milost Božju. Ne vjeruje da se može popraviti. Ne vjeruje da može učiniti sve novo. I što čini, izlazi, uzima konopac i s tim sve završava. Ali žao mu je bilo. On se pokajao. Ali to nije bilo dovoljno. Petar 3 puta izdaje Krista. 3 puta ga je zatajio u jednoj noći. Ali izađe vani, gorko zaplaka i u tom trenutku nastaje promjena u njegovom životu. Shvatio je što je učinio i što Krist čini s njime. Na tom koji ga je 3 puta izdao u jednoj noći, na njemu gradi crkvu svoju. Krist ne treba svece jer se sveci ne rađaju, svecima se postaje. A svecem postaje onaj koji će priznat svoje grijehe, gorko ih oplakat i reći sad mi je potrebna promjena u životu. I ova mjesta nas upravo na to potiču. Ona nas potiču na promjenu našeg života. Ona nas potiču na obraćanje našeg života. Ona nas potiču da postanemo Božji. Ne ljudski, nego Božji. I zato svatko od nas može učiniti jedan mali korak da te ovo sve što smo vidjeli potakne da postaneš preko Marije bliži Bogu. Da možeš prići k Isusu i da onda s njime možeš postati obraćenik. Obraćanje je svima potrebno. Bez obzira što možda čitav život idemo na svetu misu. Završit ću. Jednom zgodom je jedan naš župljan rekao kako je baš lijepo nekad doći na misu i da uživa u propovjedima. A bilo je tu dosta ljudi, pa mi je čak bilo malo i neugodno. A onda sam se htio izvući, pokušao sam se izvući, pa sam rekao, ja mislim da nije to baš tako. Ja ću vjerovati tim tvojim riječima kad vidim da
ono što čuju ljudi počinju primjenjivati u svom životu. Sve priče koje mi pričamo, sve propovjedi koje mogu biti najbolje, najdivnije, u kojima uživam u tom trenutku, su ništa ako one u meni neće potaknuti promjenu. Mi ne pričamo, svećenici, to jest ne propovjedamo da bi nam se ljudi divili i da bi nam ljudi pljeskali, nego propovjedamo kako bismo potaknuli ljude na promjenu. Ako te promjene nema, onda propovjed i propovjednik, što znači ništa? Ništa su. Pa evo prilike da svi mi, prvo ja, a onda i svi vi, pokušamo zajednički činiti promjene, pozitivne promjene u svom životu, i to možemo puno lakše. Ako one teškoće koje imamo i s kojima nam teško, teško ide, povjerimo blažnoj Djevici Mariji. Pa i ovdje imate priliku, tijekom ove svete mise, koju namjenjujem za vas, baš za vas koji ste ovdje prisutni, možete i vi, evo, nešto učiniti sa svoje strane, da predate Gospi sve ono što je teško, s čim se borite u svom životu, kako bi se doista dogodila pozitivna promjena. Amen. A sada iznesimo svoje molitve Gospodinu. Daj, Gospodine, da se pred Tobom očistimo vjerom i dobrim djelima. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Prosvijetli nas i ohrabri. Gospodine, da nam evanđelje bude potpora u svim teškoćama. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Učini, Gospodine, našu vjeru i ljubav djelotvornima. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Vodi svojim duhom pronalazače u tehnici da olakšaju ljudima napore u radu. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, dobri Oče, iznijeli smo Ti svoje molitve i prošnje. Ti ih primi po Sinu svome, Gospodinu našem Isusu Kristu, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječih postaće nam kruhom života. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječih postaće nam piće duhovno. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospodine, molitve i prinose svojih vjernika, da po ovoj svetoj službi prijeđemo u nebesku slavu, po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca.
Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu, dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, svagda i svagdje zahvaljivati Tebi, Oče Sveti, po Tvom ljubljenom Sinu Isusu Kristu, riječi Tvojoj po kojoj si sve stvorio. Njega si nam utjelovljena po Duhu Svetom i rođena od Djevice za Spasitelja i Otkupitelja poslao. Vršeći Tvoju volju, On Tebi steče, Sveti narod. Trpio je na križu, razapet, da smrt uništi i uskrsnuće objavi. Istoga sa anđelima i sa svima svetima, slavu Tvoju navještamo u glas govoreći. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom Duha Svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, On uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, i svih koji preminuše u Tvom smilovanju privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja smijemo moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane,
da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganjče Boži, evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Nego samo reci riječe.
Pomolimo se. Gospodine, ti nas hraniš tijelom i krvlju svoga Sina. Daj da postanemo dionici božanske naravi po Kristu Gospodinu našemu. Sada ćemo blagosloviti sve predmete nabožne koje ste donijeli, pa možete ih pripraviti. Ono što bih još iskoristio nakon blagoslova kad mi pođemo, dakle, imate mogućnost, tu je iza vas, ja gledam upravo na njega, nekako na sredini, ako mogu tako reći, trga, kip srca Isusova, ispod njega, ja sam to spominjao, možda niste u autobusu svi čuli, nalazi se jedan bunar s vodom koji je zatvoren. Kip je zapravo zatvorio taj bunar jer su mnogi ljudi nekako pokušavali doći do te vode, ali mnoga su ozdravljenja bila po toj vodi. Vi ćete moći proći s lijeve strane, tu ima prolaz i imat ćete mogućnost se napiti te vode. Dakle, ima jedna, ako mogu reći, česma. Možete samo, ako prođete ovdje gdje je prolaz, možete vidjeti, tako da se možete, taj voda isto blagoslovljena, posvećena voda, tako da možete slobodno ili pit ili uzeti. Dakle, ona se nalazi tu negdje, kako kip gleda, s njegove lijeve strane, ali vrlo ćete lako vi to pronaći, tako da evo imate i tu mogućnost. Doručak je od 7.30 do 8.30. Nakon toga, dakle, u 8.30 krećemo prema mjestu gdje se nalazi kruna, to je točno nasuprot ove naše kapeline. Bićemo ispred hotela u 8.30, tako da bilo bi dobro da dotad spremimo sve stvari, kufere, kako bismo ih onda kad se vratimo odavdje odmah mogli ubaciti u autobus i krenut dalje. Vi ćete nakon blagoslova sada biti slobodni. Dakle, sve do 7.30 imamo još 2 sata, netko može iskoristiti za osobnu molitvu, netko možda nije spremio stvari pa može, netko će možda još malo prileći, kako god, evo, po vašoj volji. U svakom slučaju, dakle, u 7.30 započinje doručak u hotelu. Pomoć je naša u imenu Gospodina Boga, koji je stvorio nebo i zemlju. Gospodin s vama. Izmolimo molitvu koju nas je naučio moliti sam Krist Gospodin. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Pomolimo se. Gospodine, Oče milosrđa, molimo te da svojim duhom blagosloviš sve ove nabožne predmete koje ovi tvoji vjernici drže u svojim rukama. Daj da svi koji se njima budu služili po zazivanju tvojeg presvetog imena od tebe zadobiju zaštitu za tijelo i dušu. I nek svi oni koji će ove nabožne predmete držati u svojoj blizini budu zaštićeni od svakoga zla. To te molimo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.